I dalje, zahvaljujući modernim tehnologijama, na daljinu razgovaram s gostima. Sad putem aplikacije Zoom pozdravljam komunikacijskog stručnjaka Petra Tantu. Dobrodošli. Evo, kako vam se čini ova prilagodba svih na, rekao bih, digitalno komuniciranje u ovo doba globalne krize zbog pandemije koronavirusa? Pa vidimo dakle da ministri, članovi Nacionalnog kriznog stožera komuniciraju sa građanima preko Facebook video razgovora. Također imamo stranicu Koronavirus.hr, službenu stranicu vlade, redovno objavljuju obavijesti, tweetove, šalju čak poruke na Viber. Pa da, u principu, prije svega poštovanje vama i vašim gledateljima, možemo reći kako smo ušli u jednu hiperprodukciju svog digitalnog sadržaja. Naime, cijela ova priča je počela sa preskonferencijama koje neki nisu doživljavali ozbiljno. Bila je preskonferencija 2 puta dnevno u 9 i u 4. Nakon toga kako su se stvari počele odvijati sve ozbiljnije, desila se situacija da su se počeli širiti kanale. Neki moji kolege iz ove struke su počeli reći morate otvoriti web stranicu, morate otvoriti druge kanale i mi sada zapravo imamo platformu gdje možemo pratiti uživo apsolutno cijelo događanje, dakle i preskonferencije. Ja sam baš danas gledao, primjerice dok je na televiziji bila preskonferencija, stranica je već uživo prenosila te podatke. Dakle, vama je kašnjenje u podacima bilo možda 2-3 minute. Imate kanale kao što su Facebook Live, imate kanale kao što je Twitter, kao što je Viber grupa i vi praktički možete sve informacije pratiti pravovremeno. Tu su naravno i uključeni mediji koji cijelo vrijeme neumorno rade kako bi prenijeli sve informacije, ali možemo reći kako je ta nekakva užurbana digitalizacija postala dio naših života i mi praktički od ujutro do navečer kad idemo spati, mi smo cijelo vrijeme uključeni u to. Nacionalni krizni stožer uglavnom za sad dobiva pohvale za svoj način komunikacije. Kako vi na to gledate? Što je dobro, što bi možda mogli popraviti? Pa ja bi se definitivno u ovom trenutku složio sa tim svim kolegama koji hvale tu komunikaciju, jer prije svega moramo uzeti u obzir tko komunicira. Ne komuniciraju političari, komuniciraju stručnjaci. I upravo je to jedan od elemenata koji u percepciji čine njih puno kompatibilnijim da bi pričali o nečem, nego da se sad pojavi netko ko zapravo prenosi tu poruku, neki glasnogovornik ili tako dalje. Imate gospodina Beroša koji je preuzeo ulogu ministra zdravstva nakon gospodina Kujundžića koji praktički u svom timu nije imao ni glasnogovornika. Dakle, u tom nekakvom obliku mi vidimo kvalitetu komunikacije koja izlazi iz Ministarstva zdravstva. Nakon toga imate gospođu Alenku Markotić koja odiše smirenošću, sve će biti ok, samo se trebamo paziti kako ide. Imate gospodina Capaka koji neumorno odgovara na pitanje. Primjerice, meni se jako svidjelo, oni su dostupni cijelo vrijeme. Ja sam se neki dan probudio ujutro, okrenuo sam vaš kanal, šta sam vidio? Vidio sam gospodina Beroša koji odgovara u tom trenutku o tome kako se trebaju tretirati kućni ljubimci koji dođu iz šetnje. I zapravo to je sve utječe na našu percepciju u ovom trenutku kao njih, kao nekog ko postavlja ovu cijelu priču i mi im vjerujemo. Jer u ovom trenutku potrebni su nam ljudi koji su stručni i kojima vjerujemo. Rekli ste razlog jer su stručnjaci, nisu političari. Doduše, ministar Beroš je to tek nešto više od 2 mjeseca, ali šef njima svima tamo u Nacionalnom stožeru ipak Davor Božinović, jedan iskusan političar i ministar unutarnjih poslova. Pa evo, ovo troje ste iskomentirali. Kako biste njegovu komunikaciju ocijenili? Pa ja bih definitivno rekao da je gospodin Božinović ima jako veliki teret. On je šef tog stožera i on praktički mora biti svima na raspolaganju. Ja sam njega prestao doživljavati kao ministra unutarnjih poslova i počeo sam ga doživljavati kao nekog ko cijelo vrijeme ima provjerene informacije. Jer manje više on, ako i ne može odgovoriti na neko pitanje novinara, on će se potruditi da to pitanje odgovori neko iz njegovog užeg tima. Da li je to gospodin Capak, gospođa Markotić, gospodin Beroš ili neko treći. Dakle, iako su postojali nekakvi problemi u toj komunikaciji, nisu pravovremeno zaživjeli svi komunikacijski kanali. Oni su se otvarali postupno. Vi možete vidjeti da su oni sada zapravo praktički u minutu točni, pravovremeni i možemo reći da gospodin Božinović u skladu s tim funkcionira. Naravno, tu bi se dalo popraviti nekakvih dodatnih stvari, ali to su sve minorne
minorni popravci, minorne stvari u odnosu na to što nam se trenutno dešava u državi koja je praktički blokirana. Da, sami ste rekli, dostupni su stalno, vjerojatno su i umorni pod velikim stresom, pa sigurno da se dogode neki propusti. Primjerice, je li bio propust jučer kad je ministar Beroš prozvao mlade u Dalmaciji zašto kriomice u kafićima sa zatanjenim staklima se okupljaju? Ispalo je na kraju zapravo da i ne znamo za previše takvih slučajeva. Ja zapravo ne bi to nazvao propustom u ovom trenutku, jer imate gospodina Beroša koji je praktički zajedno sa svim našim zdravstvenim djelatnicima kojim smo neizmjerno zahvalni što ulažu ogroman trud, on kad vidi tu informaciju, on se sigurno loše osjeća kad vidi da praktički nekim ljudima biznisi propadaju zato jer su doma i onda vidi djecu ili mlade koji se zabavljaju, a trenutno trebamo ostati doma. Ja vjerujem da je on u tom trenutku reagirao ljudski i iskreno i to nikako nije za zamjeriti, s obzirom za to da vi praktički svakim danom zbog ove situacije imate ljude koji završavaju na burzi, imate niz situacija koje se dešavaju, a neko mlado u Dalmaciji ne može taj dan ostati doma, nego potencijalno može prouzročiti jako velike probleme zdravstvenim djelatnicima u Splitu ili negdje drugdje, s obzirom na to da nisu se pridržavali pravila pa su napravili nekakav korona party. Kako ocjenjujete premijera Plenkovića, to kako on vodi zapravo vladu i zemlju u ovoj krizi? Sasvim sigurno ovo nije mogao očekivati. Evo danas je drugi paket ekonomskih mjera u Saboru. Njemu raste rejting? Pa definitivno raste mu rejting jer ja mislim da mi ovakvu krizu nismo imali od Domovinskog rata. To su manje više svi složni oko toga. Gospodin Plenković je zapravo na početku napravio par grešaka. To vam mogu reći iz nekakvog poduzetničkog kuta gledanja. Ove mjere koje su bile na početku su bile poprilično trome i onako više izgledaju bezvezno i kada se pojavio gospodin Bujas, inicijativa građana, odnosno inicijativa poduzetnika, ipak je vlada poslušala to i donijela je mjere koje su puno konkretnije i kvalitetnije. Dakle, ipak je uvidio svoju grešku i donio je paket mjera koja zbilja mogu utjecati kako bi se održala nekakva tolika stabilnost u ovim trenucima. Tako da zapravo možemo vidjeti da je on učio na svojim greškama. Ali ova priča je daleko od gotove i zapravo gospodin Plenković pred sobom ima jedan jako veliki izazov, ali mislim da je on počeo slijediti ono što mu javnost poručuje, ono što mu njegovi stručnjaci za odnose s javnošću poručuje, a to je da nikako ne smije dopustiti dobroj krizi da propadne. Ako on nastavi ovako transparentno komunicirati kao što to radi tim gospodina Beroša, kao što to radi tim gospođe Alenke Markotić i sav taj stručni stožer, ja mislim da će njemu rejting samo rasti. Kako će ta priča izgledati nakon ljeta? Ja iskreno očekujem da će ova cijela priča završiti u 6. mjesecu, da ćemo imati neka mjerenja i da ćemo onda biti puno pametniji kako stoji gospodin Plenković. Što se tiče nekakve oporbe u ovom trenutku, osim nekakvih sitnih inicijativa koja dolaze iz oporbe i nekakvih stvari, nekakvih malih komunikacijskih poruka, bit će nam bolje, držite se zajedno i tako dalje, ja praktički ovdje ne vidim nekakve velike korake komunikacijske oporbe, tako da pred njima je poprilično težak zadatak nametnuti se da prate tempo koji je nametnuo gospodin Plenković i njegov tim. A kako vam se čine reakcije sindikata i poslodavaca na ove vladine mjere? Pa što se tiče poslodavaca i sindikata, pratio sam pozorno što je pričao gospodin Ribić i smatram da ta vrsta komunikacije uopće ne spada u 21. stoljeće i vrijeme u kojem se trenutno nalazimo i ne bi trošio riječi na gospodina Ribića jer je to ispod svakog kriterija. A što se tiče komunikacije poslodavaca i često surađujem puno sa drugim tvrtkama, nažalost zavladala je jedna panika u prvih par dana jer vi praktički niste znali tko može raditi, tko ne smije raditi, da li netko spada pod nešto ili tako dalje. I zapravo sad je na nama da prije svega smirimo tu situaciju komunikacijski, a
kažem, ako dođe do nekakvog kraja ove priče oko virusa u 6. mjesecu, da zbijamo redove i da shvatimo koliki su gubici i da krenemo kvalitetnom komunikacijom prema ciljanim javnostima graditi nekakvu pozitivnu priču. Spomenuli smo već ovaj službeni portal vlade koronavirus.hr, no kako vam se čini? Čini se zapravo da ozbiljan tim na tome radi. Pa tako je, ja imam informacije da iza toga stoji ozbiljan tim i tu su neke stvari koje ja definitivno trebam naglasiti. Prije svega to je ta transparentna komunikacija. Vi ste prvih dana imali one informacije koje su se širile, fake news, ima puno više zaraženih, komunicira se preko WhatsApp grupa da je zapravo, da skrivaju nešto i tako dalje. Vi svaki dan imate točnu pravovremenu informaciju o tome koliki broj ljudi je na respiratoru, koliki broj ljudi je nažalost preminuo, koliki broj ljudi je zaražen i zapravo tu se izbija taj prostor za fake news. Također ta komunikacija je brza i efikasna i multifunkcionalna. Ona prelazi na svaki kanal jer praktički u trenutku kada vi imate informaciju koja se postavlja, koja se govori putem kanala, televizije, radija na preskonferenciji. S druge strane, vi odmah imate i Twitter i Facebook koji prenose tu istu informaciju i zapravo širi se pravovremeno. I tako bi komunikacija trebala izgledati, ne samo kriznog stožera, nego i vlade i svih ostalih dionika koji su uključeni u bilo kakav komunikacijski proces. Ja vjerujem da će udžbenici o ovoj komunikaciji u budućnosti sigurno pisati. Kako gledate na ponašanje predsjednika Milanovića? Zapravo ga uglavnom nema u javnosti, obratio se jednom naciji, potom je obišao Zagreb oštećen potresom, dao je još jednu izjavu gdje je kritizirao prijedlog da se nadziru mobiteli građana u samoizolaciji i to je otprilike bilo to. Da, zapravo on svojim povremenim izletima u medije poručuje ja sam tu, prisutan sam, situacija je pod kontrolom, ukoliko bude nekakvih problema reagirat ćemo, ali za sada trebamo fokus staviti na vladu, vlada dobro odrađuje svoj posao. Dakle, nema tu nikakve one tvrde kohabitacije o kojoj smo pričali prije par mjeseci. Ovo je jedna kvalitetna komunikacija, vi vidite da se on i prošetao sa gospodinom Plenkovićem po Zagrebu, cijelo vrijeme je tu je negdje u pozadini, ne izlaže se previše jer ne želi uzimati svjetla reflektora stožeru i vladi i zapravo možemo reći da je njegova komunikacija ovdje čisto solidna. I na kraju, kad već govorimo o potresu u Zagrebu, kako ocjenjujete komunikaciju gradonačelnika Milana Bandića i njegovih suradnika? Pa s obzirom da, ja bih tu rekao jednu stvar, bilo je jako puno upita i razgovora putem društvenih mreža o tome kako se gospodin Pavle Kalinić ponašao tokom cijelog tog priča. S obzirom da mi u zadnjih par godina jedino od kog možemo čuti da nam slijedi opasnost od potresa je gospodin Pavle Kalinić, koji je bio nekako nositelj tih loših vijesti. Ja bih rekao da zapravo imali smo sreću što se ta cijela priča desila ujutro, pa eto, osim nažalost djevojčice i poslije gospodina koji je popravljao krov, nije bilo većih žrtava, ali možemo reći kako zapravo to je situacija u kojoj vi ništa ne možete predvidjeti pa po tome slagati komunikaciju, tako da bi ja rekao da poruka koju je poslao gospodin Kalinić koja je slijedila nakon prvog potresa je bila poprilično za neke uznemirujuća, ali u tom trenutku je bila potrebna jer je uslijedio i drugi val. A što se tiče gospodina Bandića, komunikacijski ga ja već proučavam dugo vremena i ja stvarno, meni nije jasno zašto toliko bahatosti, zašto toliko prepotentnosti, zašto jednostavno ne možeš sjesti i odgovarati na nekakva pitanja, nego cijelo vrijeme moraš biti tako nekako ohol ili ne odgovarati na pitanje ili odgovarati samo na pitanja koja ti pašu i tako dalje. To nije nekakav oblik komunikacije koji bi mi trebali imati. Tu je zapravo, ne sviđa mi se nikako taj način i ne bi ga ocijenio kvalitetno. Prvenstveno zato jer i meni je, evo recimo, ja sam imao problema sa dimnjacima koji su nastradali uslijed potresa i zapravo očekujete da će vam grad Zagreb izaći u susret i pomoći, bar da vam kaže kakva je situacija, a eto u ovoj situaciji meni su pomogli isključivo vatrogasci koji su došli tu, odradili su posao, digli su kran, spustili su dimnjake i to je to. Tako da moja zahvala prije ide njima nego gradu Zagrebu. Sad čujemo da moji prijatelji, kolege koji su nažalost ostali bez svojih stanova
će dobiti nekakvu minornu naknadu i tako dalje, a Bandić im je poručio sami ste si krivi. Tako da to su sve nekako poruke koje se nikako ne bi trebalo slati, trebalo bi biti puno više empatije i nekakve elementarne pristojnosti u toj komunikaciji. Hvala najljepša na ovoj analizi, bio ovo komunikacijski stručnjak Petar Tanta. Hvala vama, lijepi pozdrav.